Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. U današnjoj recenziji Casino slot igara govorimo o igri pod imenom Joker's Jewels. Čim vidimo da se u imenu igre spominje Joker, već nam je jasno da ćemo imati neki tip klauna ili dvorske lude u igri kao glavni simbol, a to je slučaj i ovoga puta. Kao što možete vidjeti, igra izgleda vrlo jednostavno, a prilikom vrtnji već su istaknuti svi potencijalni dobici koje igrač može osvojiti s pojedinim simbolima, što je sjajna stvar za početnike u Casino slot igrama. Jedan od najvrijednijih simbola u ovoj igri je simbol s natpisom bonus, ali njegova funkcija mogla bi razočarati mnoge. Naime, mnogi igrači slot igara preferiraju one igre koje imaju neke bonus značajke, pa bi se tako mogli ponadati da ih ima i ova, upravo zato što posjeduje simbol imena bonus. No Joker's Jewels zapravo nema dodatne značajke, a posebnost tog bonus simbola leži u tome da može donijeti igračima dobitak na bilo kojoj poziciji, jer se ne mora naći u jednoj od linija za isplatu. Dakle, kada otvorite 3, 4 ili 5 simbola bonus u jednoj vrtnji, gdje god se oni nalazili, ostvarit ćete neki dobitak. Ovdje možete vidjeti primjer i kako to izgleda. Kada se osvrnemo na RTP ove igre, možemo primijetiti da je on odličnih 96,5%, tako da će ovom značajkom Joker's Jewels definitivno nadoknaditi nedostatak bonus vrtnji i sličnih značajki. Ako tražite igre koje su isplativije, a ne preferirate samo one koje imaju neke bonus značajke, ova igra će vam biti posebno privlačna. S obzirom na to da je prosječni RTP slot igara koje danas možemo pronaći od oko 93 do 97%, jasno je zašto je ova igra jedna od boljih po toj značajki. Što se tiče ove kratke recenzije igre Joker's Jewels, to bi bilo to, a vas pozivam da se za više ovakvih sadržaja besplatno pretplatite na naš kanal. Pozdrav do idućeg videa.